naših govori, naše propovjedi, da se ništa ne dogodi. Nema ni obraćenja, nema ni pomaka, a Spasitelj naš, Otkupitelj naš, Krist Gospodin naš, je onaj koji danas govori po prorocima svojim, po svećenicima svojim, bez obzira tko su oni. Jedini koji je govorio autoritetom svojim bio je Krist Gospodin, čija riječ imala stvaratelsku moć i moć da odmah djeluje. I kad bismo danas pozvali ovdje Isusa u našu crkvu, ovdje među nas, da stane, kad bi on progovorio nama, svima nama, onda bi iz nas morali progovoriti sva zloća i sva nečistoća i svi, ajde da ne kažem jako, mali demoni naši koje nosimo u svojim srcima i morali bi reći čekaj Kriste Gospodine, čekaj što ti to govoriš, tamo tko si hoćeš da nas uništiš. Čovjek jednostavno, ako ne dopušta Bogu da ga očisti od onoga što nije dostojno čovjeka, onda znači ne prihvaća njega i njegovo spasiteljsko djelo. Kad je Isus u ono vrijeme govorio, zato nije čudo da bi ljudi danas žele senzacije. Kad bi došlo doista bio Isus i kad bi od nas 5-6 reklo, čekaj Isuse, ja sam pogriješio to, onda bi se to svuda bi se proširilo. I ljudi naši trče na mjesta gdje se događa nešto. Kao da se u njihove crkve ništa ne događa. A pazite što kaže Krist, pazite što kaže Mojsije. Onaj koji govori u ime Boga. I on želi da se čovjek promijeni. I to je razlog Kristovog dolaska. Da doista prihvatimo vjerom njegovu riječ. Jer on je onaj koji ne predaje, ne se pričari, nema nekih teoloških rasprava. On jednostavno govori, kako kažu oni, govori kao onaj koji ima moć i ne treba se pozivati na nikakve autoritet. I tu mi nauku prenosimo danas svima nama. I Isus je bio metod koji je imao moć na području u čovjeku koju inače nitko nema. A to je na području njegovoga duhovnog, njegovoga unutarnjeg života i bića. Jedini koji nas može proniknuti u srca naša je Bog naš. I on nas poznaje. On zna da u srcima našim i zloba naša, i zloća naša, i opsednuća naša, i laži naše, i prevare naše, i svađe naše, i sporovi naše, i mržnja naša, i kućina naša stanuje u nama. I kad nam Bog želi progovoriti, on želi da tom navodom, moćnom navodom, upravo to iz svih nas, te zloće iz svih nas izvadi i da ih više ne bude. Da ti demoni odu od nas. Jer ako mi ne budemo Boga zvali nego nekoga drugoga, to sve u nama ostaje. I ako se mi ni malo ne mijenjamo, onda se ništa ne događa. I zato što je Krist govorio, to smo zadnji puta rekli, obratite se, približao se Kraljevstvo Božje, ispunilo se vrijeme, vjerujte evanđelju, a sve to našem svijetu. Ne piše se dobro ako zaboravimo Boga, onda na ta vrata ulazi neko drugi koji želi ovladati čovjekom i to se danas upravo događa. Da se opće ono duhovno što u čovjeku jest, što bi čovjeku boravio, da se na njega ne daje nikakva važnost. A važno je sabrati se i shvatiti da ljudska dostignuća ne mogu ukloniti ni zlobe, ni prevare, ni ništa, nego može to učiniti onaj koji ima tu moć, a to je Gospodin naš. I zato nikada naši dolaski nedeljom u crkvu ne smiju biti samo iz običaja naših, iz obveza naših, nego iz potreba naših, da svome Gospodinu kažemo ovom koji nam navješta moć svoju da nas oslobodi od svih ropstva demonskih koji u nama počivaju. I mi dobro znamo da u našim crkvama i zato postoje naše ispovedonice. A vjera to da Bog, milosrdni Otac, po snazi crkve svoje, preko svećenika svojih, izgovarajući riječ i ja te odriješim od grijeha tvojih, u ime Boga, Oca, Sina i Duha Svetoga,
obogačujemo u sebi kraljevstvo Božje, a izborimo ono što Boga nije dostojno. Jednostavno, Krist je Gospodin, to nazva demonom. A Bog kada govori, demon ne može šutiti. On mora progovoriti, on mora izaći. Evo samo, slušajući tako Božju riječ, neka tako i Krista Gospodina i danas svako. Pa sve ove nedelje kroz godinu imaju to za cilj, da nas izgrađuju kao djecu Božju